skupilo se u životu godina. A kad se skupe godine, onda se skupe i neke priče. A neke priče bila bi prava šteta zaboraviti i ne zapisati. Upravo se to mišlju vodila i Darija Mataj-Čagičić, brodska knjižničarka i magistra književnosti. I upravo tako je nastao njezin književni prvijenac. Zove se Otok i donosi autobiografske priče. 8 priča o 8 otoka. Ljudima koji to nisu velika mjesta, veliki gradovi, to su otoci s jednim mjestom, otoci u kojima od 1600 stanovnika ode na 200 stanovnika, otok na kojem ima samo 5 učenika. Još zanimljivije od samih geografskih i demografskih podataka su priče mještana otoka. Kako ih Darija naziva, oni su često otoci na otoku, jer samoća i škrta bodulska stvarnost često ne daje svakome utjehu. Takva je primjerice priča o Emini, izbjeglici iz Bosne i Hercegovine, koja je spas našla na otoku. Da li je otok prihvatio ili ne? Vjerojatno ne. Da li se ona u tom otoku pronašla? Vjerojatno ne. I onda se dogodi upravo ono, da ona na tom otoku postaje otok. Ima taj neki svoj opet svjetić u koji je izgradila tako da može opstati. Otok je s jedne strane putopisna knjiga, s druge poezija u prozi. Donosi niz zanimljivih situacija koje autorica u knjizi donosi iz prve ruke, jer ih je i sama proživjela. Na jednom otoku gdje sam upoznala dvoje starijih, tad već stariji bračni par, kako su bili krasni, ja sam osjetila potrebu ono kao nešto im pokloniti pri odlasku. Onda sam njoj poklonila maramu i ona rekla da je to prvi poklon u životu. Ona je imala nekih 70 i nešto godina. I da su to stvari koje u njihovom svijetu ne funkcioniraju. Ona nije bila na kopnu 20 godina i vjerojatno kad je vidjela moj začuđeni pogled, onda je bilo a što tamo imam, što ovdje nemam. Darija dodaje, kada sam išla na te otoke, išla sam po ljepotu, a onda je kroz svojih 8 priča pokušala tu ljepotu, no i stvarnost prenijeti u svom književnom prvijencu. Svoje predstavljanje otok je imao u Đakovu, a koronavirus zaustavio je trenutno promocije po drugim hrvatskim gradovima. U međuvremenu završila je i drugu knjigu koja je spremna za tisak, to je Čitam i pišem. Riječ je o 52 ogleda, o 52 knjige za 52 tjedna godine. Ogledi su iz Hrvatske i iz svjetske književnosti i to su više moje impresije na pročitano, gotovo uvijek je riječ o lijepoj književnosti, o onoj koja, budući da radim 20 i nešto godina u knjižnici, uvijek ostaje i nekako iza polica. Otok je druga knjiga izišla u ediciji Nježna biblioteka, a urednik je Stribor Uzelac Švendeman. Idealna je kao ljetno štivo, no u vrijeme hladne slavonske maglovite zime možda još i prikladnija za prisjećanje na more, otoke, ljepote i ljude, daleko od pandemije, potresa i ružnih vijesti.